Dobrodošli u kazalištarenje i radionicu kazališta Sjena. Kroz tri sljedeća videa dobit ćemo ideju kako možemo napraviti svoj vlastiti mali kućni teatar Sjena. Bitan nam je izvor svjetla i nekakav predmet, objekt, ruka, lutka koja će stvoriti tu sjenu. Kazalište Sjena je najstarija lutkarska tehnika. Kažu da je još za vrijeme dok su ljudi živjeli u špiljama i sjedili uz vatru, navečer pričali bi priče uz pomoć ruku o svojim dnevnim dogodovštinama, pustolovinama. A mi ćemo u ovom videu naučiti kako napraviti ekran koji će nam služiti kao mala televizija pomoću koje ćemo ispričati svoju priču. Zasučimo rukave i uživajmo. Prvi video, ekran.